Vrijeme je 6:38, krenuo sam u 6:30, idemo prema zapadu. Ovaj put malo drugačiji chase, nije nam za oluje, ali eto mi općenito koji volimo vrijeme i oluje, volimo tako i snijeg. Pa evo, prvi put da idem hvatat snijeg, glupo zvuči, ali ajmo reći snow chase. Plan je, bar prognozi mi se čini da bi najviše snijega trebalo pasti oko Plitvica, s tim da bi ovaj konkretniji pokrivač trebao početi već negdje i od Slunja pa možda dolje onda južnije prema Plitvicama, a onda taj dio oko Plitvica, tamo je uvijek posebna priča što se tiče snijega. Evo, piše mi da smo u Slunju, oko 8 bi trebali doći, s tim da naravno to sad ovisi o uvjetima na cesti kakvi će biti, jer snijeg je već počeo padat i evo pada i ovdje u Zagrebu, ništa posebno ovdje, mislim tek je počeo se malo hvatat po autima i po krovovima koliko vidim, po travi možda nešto malo samo, ali Zagreb ne bi ni trebao imati nešto značajno, možda tih par centimetara i to je vjerojatno maksimum, bar po prognozama, vidjet ćemo. Po nekim prognozama, znači Slunj bi trebao imati već dobit nekih 20 centimetara, a Plitvice 30 ili preko 30 centimetara. Koliko vidim ja ovdje sad po radaru, pratit će nas snijeg cijelim putem. Dok mi dođemo dolje, do Plitvica imamo minimalno 2 sata, možda i duže zbog uvjeta na cestama. Dok mi dođemo dolje, sigurno će nas već dočekat značajniji pokrivač. Nadamo se da će i padat još jako, jer zato idemo. Eto me na Lučkom, znači na autocesti smo. Ovdje već kod Lučkog pada jače snijeg, ne znam je li sad tu počelo, ali ovo je sad već ovdje umjeren snijeg i već se i trava zabijelila, počeo se primat. Opet kažem, ne znam koliko se vidi na kameri, ali evo možda se sad bolje vidi kad upalimo duga svjetla. Uglavnom, idemo sad, vjerujem do Karlovca da ne bi trebalo biti nekakvih problema. Autocesta bi trebala biti čista, nije tu sad dugo padalo. Tako da, idemo. Par kilometara dalje, nismo ni do Zdenčine došli. Ovdje već ima sigurno jedno 2 cm bar snijega, a bome već se prima i na autocestu. Znači ova preticajna traka je već bijela i puna pljuzge, tako da već sad se sporije vozi. I eto nas u Karlovcu. Ovdje od Zdenčine do Karlovca na autoputu je svud bila ista situacija, 1-2 cm maksimalno snijega okolo i to, a na autocesti je bilo sve dobro, nije bilo uopće snijega po putu. U Karlovcu se čini sve isto, ceste su ok, tako da idemo dalje sad prema jugu. Odmah na izlazu iz Karlovca cesta se zabijelila, malo jači snijeg ovdje odmah. Vjerojatno tako biti sad cijelim putem, jer što idemo dolje prema jugu trebala biti i niža temperatura. U Zagrebu je bilo oko 1 kad sam krenuo, Karlovac je 0, a koliko sam vidio tamo Slunj je oko -1, a Plitvice mislim da su bile oko -3 ako se ne varam. Ovdje ga sad ima već par centimetara, 2-3 cm. Evo odmah južno od Karlovca. Evo nam ih prvog susreta.
ralicom. Tu sam negdje između, kod Točka, južno od Budačke rijeke. Snijega niš posebno ovdje za sad nema, malo više dolje nego u Turnju kod Karlovca, tam je bilo ono, ne znam, 2-3 cm, a ovdje možda 4 ako ima. Nije niš posebno i ne pada neš prejako snijeg sad. Gdje smo sad? Ovdje sad nije naseljeno pa ne znam sad koje mjesto, ali uglavnom 7 minuta do Slunja. Ovdje je malo veći snijeg nego ranije, ovdje ga ima više od 5 cm, možda čak i blizu 10, 7, 8 možda, ovako po slobodnoj procjeni. Ima u sredini dosta snijega, ovaj dio gdje ne prolaze gume, to, ali ok, ovo sve još. Sad jedino što me malo iznenađuje je da ovdje pada slabije snijeg, kao da je taj jedan val koji je jače padao ranije dok sam se vozio, kao da je to sad prošlo gore na sjever. Vidjet ćemo, trebalo bi po radaru pojačat, možda tu sad negdje od Slunja pa prema Plitvicama. Su kamioni isključeni iz prometa, zabrana je, su ovi tu vjerojatno ostali od noći. Uglavnom, evo nas u Slunju, isto ne pada sad uopće ovdje jako, mada bi trebalo uskoro pojačati po radaru. Tu su nam rastoke s desne strane, ovdje znam da su nekakvi radovi, evo ga, crveno je. Uglavnom, što se tiče snijega, Slunj, pa rekao bi da ima 10 cm, da. Po ovome dolje desno zidiću. To je otprilike po prognozi za ovo vrijeme sad u 8. Evo me u parku u Slunju, sad je negdje prošlo je 8 sati. Pada snijeg, slab do umjeren, sitan jako. Snijega službeno u 7 sati je pisalo Slunj 13 cm. Mislim, ima ga definitivno toliko. Malo i više nešto sam ja mislio iz auta koliko mi se činilo. Malo snijeg sad pojačava polako, jer kad sam došao baš slabo padalo. Prije jedno 5 minuta mjerenja službenog u Plitvicama nema. Tako da ni ne znam koliko ga tamo ima, ali sigurno ga ima više nego ovdje. Tamo bi moglo biti možda i 20 već. Evo da i napravimo jedno mjerenje. Pa da, evo jedno 14 bi ja rekao sad da je trenutno. To je taman, u 7 je bilo. U 7 je bilo 13. Sad 14. To ima smisla. Ništa, mislim da idemo dalje prema Plitvicama. I tako, opet sam se našao iza ralice. Bila je super cesta sad očišćena zbog njega tu od Slunja pa do ovdje. Evo sad sam ušao u Oštarske stanove. Do Plitvica imamo još malo manje od oko 15 km, malo više možda. Snijeg ovdje možda malo jači nego u Slunju da pada, ali opet ništa posebno, onako je, baš je jako sitan i onda se toliko ni ne primijeti da su velike pahulje, onda bi se vidjelo. I to ovako kad je sitniji onda se toliko ne primijeti, pogotovo ne na kameri, ali pada. Ovdje je u minusu temperatura pa je snijeg dosta je suh sad već ovdje, pa zato i ovak grana. Zato i ovaki praši dosta iza ralice. Gdje smo sad? Sad smo u selište Drezničko, znači taman prije Plitvica. Ralica je malo prije skrenula ispred nas, tako da sad smo sami, ali cesta je u biti, iako je bijela, ona je zapravo očišćena, jer se vidi da je prolazila ralica, samo što je sad, ne znam, vjerojatno u zadnjih možda pola sata napadalo još malo snijega, pa je bijela, ali cesta u biti očišćena, može se prolaziti bez problema. Ovdje bi rekao da ga ima definitivno više nego u Slunju.
što je i očekivano. Tako da ovdje ga je možda sad blizu 20 cm, možda. Bar mi se tako činilo kad sam vidio ranije na krovovima kuća i to. Sad ovdje je teško vidjeti po stijenama i to, ali vidjet ćemo. A sad nam slijedi uspon prema Plitvicama, tako da vidjet ćemo kako će to izgledat, ali mislim cesta je, nema dubokog snijega na sebi, tako da bi trebalo to ići bez problema. Evo, prolazimo preko Korane. Na sat, bez problema. Može se i brže, 55. Nije strašno. Malo je snijeg utaban dolje, pa malo je grbavog cesta, ali bitno da je prohodno. Prometa je jako malo. Mislim i subota je, ali definitivno ovdje osjetno više snijega. Jer uspinje mu se što više i više na nadmorsku visinu. Tako da je logično da će biti više snijega. Baš je ovaj dio oko Plitvica totalno neki drugi svijet. Evo, dolje je kanjon. Tu će sad uskoro biti ovaj prvi ulaz u nacionalni park. I naravno ovdje jače pada. Bijeli svijet, predobro je. I naravno ovdje pada dosta gusto, najjače do sad. Kroz cijeli ovaj put što sam prošao. Ima ga lijepo bome. Vidjet ćemo kad negdje stanem. Probat ću opet izmjeriti negdje na ravnome, a ovako odokativno mislim da nije daleko od 30 cm. Već sad. A trebalo bi padati još dobar dio dana. Još je lijepo za šetnju. Ima ga dosta. Nisam još mjerio jer nisam naišao na neko mjesto da nema drveća. Onaka čistina neka, livada ili nešto. Kad budem onda ću izmjeriti. A ne znam, evo jedino možda ovdje na ovom mostiću. Ovako čisto od prilike. Koliko je to? Mislim da je nekih 33,5 ajmo reći. Znači ima ga preko 30. Mir, tišina, sve je bijelo, ukrašeno. Jedino mi je malo žao što ne pada baš jako snijeg sad kad sam došao. Očito je padalo jače, sad je negdje oko 10 sati. Očito je padalo ranije jače u rano jutro i to. Ali bio sam bacio pogled sad na radar. Čini mi se kao da bi moglo opet pojačati kroz nekih pola sata, sat. Nema nikoga. Jedino ja i vukovi. Šalim se, nadam se da ih nema. Uživancija u prirodi. Šta da vam kažem. Malo je pojačao snijeg, jedno zadnjih 15 minuta. Malo sam snimao.
Ovo je neki šumski put, iskreno. Nemam pojma nikud ide. Ali vidio sam da prolaze par ljudi. Naišao sam na ovu jednu livadu. Pa je vrijeme za mjeranje snijega. Koliko je, vi ćete vidjeti bolje nego ja. To je negdje oko 36-37, tak negdje. Od kad sam ja tu, znači sad je negdje koliko? Ne znam ni koliko je sati. Sati je 11:22. Ja sam došao negdje, pa ne znam, oko 9. Tako da definitivno je napada sigurno još par centimetara od tada. I sad isto fino pada. Ne znam koliko to kamera uopće hvata. Evo, ovo je radar, sad sam ga upalio ponovo da vidim. Konstantno je tu taj tak zelenkasti odraz. Onako neke umjerene oborine, ajmo reći. Sad su već pomalo veseli uvjeti. Baš se spustilo dosta. Vidljivost je mala. Inače sad smo u Jezercu, južno od Plitvica. Ovdje ima i vjetra dosta. Ne sad prejako, ali ono, nosi. Ovdje u prijeboju je još jači vjetar. Sad je baš mećavasto. To je to, sad je negdje 15:02, idem polako nazad doma, vidjet ćemo, baš me zanima koliko će mi trebati. Snijeg ovdje pada i dalje još na Plitvicama, poprilično, ako, konstantno, sitni, gusti, tako da vjerujem da ga sad ima i 40. Cesta je malo lošijem sad stanju nego što je bilo ranije, ima jedno 2-3 cm snijega na cesti. Malo je više prometa sad nego ujutro. Ovo je zapeo, ne znam je li s ljetnim gumama ili šta je, ali ispada kao da se ne može uspjeti. Nema puno snijega tu gdje tragovi idu, kotači i to, malo sam pljuzga i to, ali je dosta ostalo između tragova. I to nažalost ispada da baš ralica nije prolazila već odavno, vjerojatno, jer ima sigurno 3-4 cm. Zanimljivo je ovdje kako ovaj Grabovac i ovo sad je Rakovica, koliko manje snijega dobije od Plitvica, a tako su im blizu. A snijega je barem duplo manje. A baš me zanima da li ima šta u Zagrebu. Sad se približavamo Slunju, sad smo u Novom Selu. Ima više snijega nego na primjer tamo u Grabovcu i Rakovici. Nije mi
vrag dao mira pa sam išao sad ponovno izmjeriti u Slunju na istom mjestu gdje sam jutros. Znači jutros je bilo 14, sad je 21. Sad ona situacija kad neko ko je prvi u koloni vozi 45, maksimalno 50, evo sad 40, a realno cesta je takva da se može voziti 65 bez problema. I po meni takvi koji vide iza sebe da su napravili kolonu od ne znam 10 auta, evo ko što je sad, trebali bi stati jednostavno negdje sa strane i propustiti. A ne on sad, ne znam, ili ako se boji voziti ili ima ljetne gume ili nešto, sve ostale iza sebe držati. Ali dobro, to je česta situacija u ovim zimskim uvjetima. Sad sam prošao Budačku rijeku, evo sad smo ušli u Krnjak. Bližimo se polako Karlovcu. Solidan snijeg ovdje na Kordunu. Se sjećam ono kad sam prolazio ujutro, bilo je koliko, možda 2-3 cm. Sad ovako koliko vidim, mislim da ga ima jedno između 10 i 15. Eto nas u Karlovcu. Pada još snijeg ovdje, onako mirno. Koliko ga je palo? Pa evo po ovom autu tu sigurno jedno 12 možda bi ja rekao. Rekao bi da je malo više od 10. To znači da ga je palo 10 cm od jutros. Solidan je snijeg ovdje pred Zagrebom. Evo još malo pa je Demerije. Ovdje na ovom brdašcu moglo bi ga biti 10 cm. I evo Lučko, znači ogromna razlika već od Demerija tu. Znači koliko ima, 2 km. Demeriju ima ga možda 10 cm. Ovdje evo na Lučkom, znači nije ni travu pokrilo, ima 3 cm i toliko. Evo ovdje kod Arene ni trava nije bijela. Potpuno drugi svijet.